Dobro večer, dragi gledaoci. Sutra u Bosni i sjeveru Hercegovine pretežno oblačno vrijeme sa slabim snijegom. U većem dijelu Hercegovine sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. U istočnoj i centralnoj Bosni temperature će se teško odmicati od nule, čak i u najtoplijem dijelu dana će izrazito biti hladno zbog sjeveroistočnog vjetra. Slab snijeg mogu očekivati stanovnici Višegrada i Zvornika. U ostatku regije u jutarnjim satima uz prisutnost sunčanih intervala, a od popodne razviće se oblačnost. Slična vremenska slika i u Semberi i Posavini. Živo u termometru dosegnuće do najviše prvog podioka u Bijeljini, Brčkom i Derventi, gdje će ujedno dan protjecati uz pretežno sunčano vrijeme, nešto hladnije u Tuzli sa minus 1 stepen. Na zapadu i sjeverozapadu snježne padavine u prvom dijelu dana prognoziraju se u Bihaću. U ostalim gradovima oblačno vrijeme. Od četvrtka osjetno mirnije uz mogućnost pokoje pahulje. Srijeda na jug naše zemlje donosi pretežno sunčano vrijeme. Destabilizacije vremenskih prilika još nema na vidiku. Današnji maksimum bit će zabilježen u Neumu sa 6 stepeni. Osjetno hladnije, ali i realnije za ovo doba godine u Gacku sa minus 5. U Hrvatskoj će i dalje preovladavati suho vrijeme uz dosta sunčanih sati. Na Jadranu se nastavlja jaka i olujna bura. Stabilne vremenske prilike i u susjednoj Srbiji. Maksimalna dnevna vrijednost zraka kretaće se između 2 i 3 stepena. Naredna 3 dana u gradovima iz okruženja sunčani intervali uz postepeno povećanje temperaturnih maksimuma. Toliko vremenu. Hvala vam na izdvojenoj pažnji i iza 20 sati ne propustite seriju Balkanska priča, nakon koje slijede Siročad i Amanet.